Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme Isus upita učenike: koliko kruhova imate? Oni odgovore: sedam i malo riba. Na to zapovjedi mnoštvu da posjeda po zemlji, uze sedam kruhova i ribe, zahvali, razlomi i davaše učenicima, učenici mnoštvu, i jeli su i nasitili se, a od preteklih ulomaka nakupiše sedam punih košarica. Kako je dobro na dan omiljenog svetog Nikole biskupa, koji dobroj djeci obilje darova dijeli, čuti evanđelje kako je Isus na čudesan način nahranio mnoštvo. Športaši znaju, prehrana je važna, dio je to tjelesne kondicije. Došašće je vrijeme koje nas vraća na našu ljudsku bit. Mi smo bića koja iščekuju, čeznu. Oko 8 stoljeća prije Krista, prorok Izaija već je pisao o gozbi koja sve okuplja, gozbi koju Bog pripravlja. A rabi Isus na gori uz Galilejsko more otkriva kako se ta gozba ostvaruje. Ona izvire iz milosrđa Isusova, iz dubine njegove unutarnje sućuti s okupljenim narodom. Sam govori o svojoj dirnutosti. Gozba nastaje tako da učenici daju onaj oskudan prilog koji imaju na raspolaganju, a Gospodin na tom skromnom daru usred krize zahvaljuje. To je njegova metoda, odatle ime Euharistija. A kada se to zbiva? Sam Isus kaže: tri su dana uzame. Ne možemo ne primijetiti kako je i ovdje upravo treći dan najava Uskrsa, onoga Uskrsa koji iz najdublje krize i boli donosi radosno rješenje. Ostanite s nama na Sportskoj televiziji.